Evo, napravili smo 200 metara. Već imamo tehnički. Evo nas. Najviši vrh Jadranskih otoka. Uključujući i Talijane. Samo da ne padnem se, evo dolje Zlatni rat. Svi. Ili tamo dolje. A tamo dolje ne. Znači, Marinu su izletile ovce. Genijalno. Eno ih tamo. Me! Me! Da! Da! Ona je vidjela gora, jedna strana se priprema na... A ja sam dugo majici. Popunjen. Trajekt baš nije popunjen, kažem. 2 bicikla, jedan motor, jedan kombi. Malo je velika. Jedno prekrasno igralište. Još jedan frontalni pogled na Juru, to jest Biokovo. Ne znam gdje je Jura točno. Teško reći. Evo nas u Drveniku. Treba naći nešto za jest. A ovo je traženje apartmana po Sučuraju. Nadamo se. A? Usred zime došlo, ne ljeta. Da. A dobro, nije ni baš ni usred ljeta, ali... Imamo situaciju. Potencijalni ubod stršnjana. Kod groblja. Evo nas u Jelci. Mjesto za jest sendviče.
Cener. Prirodni neprijatelj, evo ga, Znak. gospodin Cener. Na Hvaru djeca idu u školu, wow, vidimo kakav med skills. Ne bi sad nekog novog, već kupili ovog polako prode. Počinje operacija pakiranje biciklova u vreće za smeće. Di si? Mudi. Važno upozorenje, ima zečeva. Dobro upaliti svjetlo. Ja vidim tebe. Vidim svjetlo na kraju tunela, je li to? Nisam s tim na bolta, ali dobro, jednak nije ništa uhvatio. Jedan video iz ruke, ne vidi se ništa, ko što se zapravo ne vidi ništa. Ako će se vidjeti, ide dolje, gore, dolje, gore, dolje,
Nije bio nijedan ravni dio. Rekla je 2 sata pješite, sat vremena bicikl. Ako je tako malo razlog, znači vam bicikl. Miriši asfalt. 0 metara ravno. Kenci idu i po grevelu. Mari navodno kupe gravel bike nakon ove avanture. Da. Znači si svježi asfalt. Skoro se nas pustu, to kamo na uskom sad. Situacija je ipak ozbiljna nego što sam mislio. To nas 2 funkcije. To pomate, da. To je za... Aha, pola 6, za 3 sata. Pita ovdje. To ćemo popularno. Marin ima nove boje na Kencu. Pješke boje. Pješke boje. Bar je rekao. Dinamo boje. Malo lijevo. Da. Neće biti dobro. Idemo se gore, a? Ajde, gore se vidimo, da. Ako ova dva opće dođu. Exploring surroundings, utopia is in our reach. We've been too long where we are. A evo pomalo počelo je duvat. Je, puše, da, i neki baš hladan dosta je. Ti se baš robi svoj teren. Da. There's no crisis, 'cause anything from we turn this ship around. If anything goes wrong, there's no crisis, 'cause anything's wrong, we can turn this ship around. Tamo negdje. Ok. Marina prva. Cigram. Ne znam. Jel iza ovog dolazi još 5 drugih ogromnih? Ugla kak prolazi. Wow.
pokraj njih. A naprijed su, opa, ovi uzročnici ovog što mi vidimo. Ok, a kako proći pokraj njih? Prejaki su. A ne bi mogli. Ajde, prođi ovaj labirint. Ovaj mladi je problem. Ajde, majke. Pa, Hvala konju. Idem ja. We can all go west tomorrow. No need for plans today. We want hit the speed of light anyway. So let's get when trouble face us. Not a minute before. Today we celebrate and hit the floor. We can all go west tomorrow. No need for plans today. We want hit the speed of light anyway. So let's get when trouble face us. Not a minute before. Evo sad tamo gore. Lepo. Iako je 7%.